sve skupa na početku od srca doista pozdravim. Moram priznati da se ovdje u Imotskom osjećam kao kod kući. Ovdje diše Hrvatska punim plućima, tako da doista se moramo dobro osjećati. Naravno, dopustite da na početku ja pozdravim sve one koji su ovdje pozdravili i ne bih nabrajao, ali bih posebno pozdravio roditelje i rodbinu poginulih branitelja. Zašto? Rečeno je ovdje, 200 poginulih, a sam Imotski nije bio u ratnim djelovanjima. 200 poginulih Imoćana od Vukovara do južnog bojišta. To niti jedan grad u Hrvatskoj zapravo nije doživio. I zato vam na tome hvala, dragi Imoćani. To znači... To znači voljeti domovinu i to znači žrtvovati se za domovinu. Prije 25 godina, dragi prijatelji, stvorena je naša stranka. Stvorena je da bi osamostavila i da bi opet obnovila Hrvatsku državu. Neovisnu državu. Živjeli smo u jednom za nas nehumanom sustavu, u jednoj državi u kojoj je hrvatski narod bio drugorazredna pojava. I bilo je normalno da tada, kad se pojavio dr. Tuđman, najveći Hrvat 20. stoljeća, kad je obrazložio svoju političku doktrinu koja je tražila i koja je govorila neovisnost i demokracija, da smo krenuli za njih, dragi prijatelji. Bilo je to, rekao bih, veliko povijesno doba, dobiti svoju državu, ali i krvavo ju obraniti. Preko 15.000 branitelja je palo za Hrvatsku. Rekli smo 200 iz Imotskog, samo iz jednog Imotskog. Preko 3000 branitelja je počinilo suicid nakon Domovinskog rata. Što nešto govori o onom šta se događalo u Hrvatskoj nakon Domovinskog rata. Dragi prijatelji, Hrvatska demokratska zajednica ima povijesne zasluge za stvaranje Hrvatske i za obranu Hrvatske. 25 godina, četvrt stoljeća, doista, kao što reče Ante Babić, za povijest ništa, ali u životu jednog čovjeka i previše. U životu jednog čovjeka i previše. I čini nam se, s obzirom na događaje koji su se odvijali pred našim očima i kojima smo sudjelovali, kao da je prošlo dva stoljeća, a ne 25 godina. I šta se dogodilo u tih 25 godina, dragi prijatelji? Praiskonsko stanje je to željeti ili ne željeti Hrvatsku. Neki su Hrvatsku željeli. Ginulo se za Hrvatsku, robijalo se za Hrvatsku i to je trajalo stoljeće. Naučili smo doma od svojih didova, naučili smo od crkvi, od naših svećenika, kako treba voljeti domovinu, kako treba voljeti svoju crkvu, kako treba voljeti svoju tradiciju, kako treba voljeti svoju religiju. I htjeli smo Hrvatsku državu. Ali bilo je i onih koji to nisu htjeli. Koji su svoje korijenje, čini mi se, vrlo plitko zapravo imali u bivšoj državi i u negaciji svega onog što je bilo Hrvatsko. I takvim ljudima dr. Tuđman je pružio ruku pomirenja i pričao nešto o pomirbi. I doista pomirba je bila, rekao bih, temelj naše uspješnosti u obrani Hrvatske domovine. Međutim, prijatelji moji, neki su tu pomirbu doživjeli kao način preživljavanja. Neki su tu pomirbu doživjeli, preko bih čak, i kao prevaru nas koji smo istinski vjerovali tu pomirbu. Vjerovali smo da djeca i ustaša i partizana i domobrana mogu biti zajedno i boriti se za suvremenu Hrvatsku državu. Međutim, svjedoci smo situacije u ovih 25 godina dva put su dolazili na vlast. Te takozvane lijeve, socijaldemokratske snage u Hrvatskoj. Dva put su dolazili na vlast i manifestiraju iste sindrome, rekao bih. Iste simptome. A to je da počnu relativizirati sve ono što je Hrvatsko, da počnu, rekao bih, vrijeđati, ponižavati i Domovinski rat, i branitelje, i doktora Tuđmana. I da stalno pričaju o tome kako zapravo ovaj rat i nije bio velikosrpsko-četnička agresija na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, nego pričaju
o građanskom ratu, pričaju o podjeli krivice, izjednačavaju žrtvu i agresor. To smo doživjeli, prijatelji, dva puta i još uvijek sad doživljavamo gubitkom izbora 2011. godine. Govorim o toj svjetonazorskoj, ideološkoj dimenziji naših života koja je jako bitna jer na neki način tiče se našeg identiteta. Neki uporno žele mijenjati naš identitet. Referendum o braku. Neki uporno žele mijenjati našu djecu kroz neki zdravstveni odgoj koji izmišljaju. Samo ne crkvi, ne onom što je tradicionalno. To Hrvatska demokratska zajednica nije mogla dopustiti da ide do kraja. Hrvatska demokratska zajednica, i to moramo priznati, gubila je izbore zahvaljujući negativnim pojavama, ajmo tako blago reći, u vlastitim redovima. Da li su svjesni oni koji su se bavili korupcijom i kriminalom i bacili time Hrvatsku demokratsku zajednicu na koljena, s čime su se zapravo poigrali? Zašto ovo govorim? Jer Hrvatska demokratska zajednica je jedina snaga koja može održati Hrvatsku državu, koju sada može renovirati. Kakvu Hrvatsku državu? Onu o kojoj je govorio dr. Tuđman, onu za koju je palo između ostalog i 200 vaših sugrađana i ljudi iz Imotske krajine. Jedino Hrvatska demokratska zajednica. I zato je Hrvatska demokratska zajednica i na meti. Zato je Hrvatska demokratska zajednica stranka koju treba uništiti. Čuli smo nekad, i neki nam smo čuli, neka svjedočenja o tome, o planovima za uništavanje Hrvatske demokratske zajednice, u kojoj su bili upleteni, dakle, visoki državni dužnosnici. Zašto? Od Hrvatske demokratske zajednice treba napraviti 5 malih strančica, a onda će oni vladati desetljećima, ovi drugi, takozvana ljevica, i vratit će nam sve ono što osjećamo da vraćaju. Vraćaju nam region. Vraćaju nam neke čudne integracije. Vraćaju nam neke čudne simbole, ikone. Neku čudnu ikonografiju. Vraćaju nam neke čudne vrijednosti koje su prije 90-ih vrijedili. Vraćaju nam Josipa Broza Tita. Uspoređuju ga sa doktorom Tuđmanom. Mnogi od njih kad ih pitate jeste li za jednog i drugog, odlučuju se za ovo, koji je jedan najobičniji krvnik hrvatskog naroda. Prema tome, postavljam sebi još jedanput pitanja i vama, da li su svjesni oni koji se igraju sa stabilnošću i sudbinom Hrvatske demokratske zajednice, s čime se zapravo igraju? Igraju se sa Hrvatskom državom. Igraju se s kvalitetom i karakterom te Hrvatske države. I zato, kad smo preuzeli stranku, prijatelji, prije 2,5 godine, u svibnju 2012. rekli smo, kriminal i korupcija van iz Hrvatske demokratske zajednice, a domoljublje i poštenje nazad u Hrvatsku demokratsku zajednicu. I mogu i pred vama reći ono što svima govorim. Svatko onaj koji u Hrvatskoj demokratskoj zajednici gleda prije svega svoj materijalni interes, a ne gleda interese ove stranke koja je poluga i koja je mehanizam u funkciji Hrvatske države, i ko ne gleda interes hrvatskog naroda i hrvatske države, njemu u Hrvatskoj demokratskoj zajednici nema mjesta. Što se tiče ove vlasti, ona se boji upravo toga. Boji se homogenizacije Hrvatske demokratske zajednice. Boji se poštenja Hrvatske demokratske zajednice. Oni se boje Hrvatske demokratske zajednice koja živi životom svog naroda. Oni se boje Hrvatske demokratske zajednice koja je najjača stranka od Istarskog Novigrada i Loka, od Cavtata do Čakovca. Svuda nas ima i jaki smo, dragi prijatelji, toga se oni boje. U ove 2,5 godine, u
uspeli smo vratiti tu snagu, zahvaljujući upravo ovoj formulaciji koju sam malo prispomenuo. Vratili smo doktora Tuđmana u Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ne zato... Ne zato što smo se htjeli vraćati u prošlost, kako nas često optužuju, iako nas oni stalno vraćaju u prošlost, nego zato da napokon formuliramo jedno čvrsto sidrište za taj naš jadni, izmučeni brod, nacionalni brod naše države. Ne možemo vezati, taj brod za nikog u 20. stoljeću, ni za Josipa Broza Tita, ni za neke druge, jedino za doktora Franju Tuđmana, za vrijednosti 90-ih, za sve ono što su se borili naši branitelji. To su vrijednosti i na tome baziramo. I na tome baziramo našu političku filozofiju. To je vrlo jednostavno. Naravno, u 2,5 godine, evo ga, Bogu hvala, 4. pobjeda. Zašto? Obilazili smo doista teren. Medije nismo imali. Imali smo zapravo, imali smo medije, ali su bili protiv nas. Mediji su nas uporno satanizirali. Imali smo njihove izmišljene ankete, koje su sve, naravno, hvala Bogu, promašene i mi smo svaku tu anketu demantirali na realnim izborima na kojima smo pobjeđivali. Ali ova pobjeda nakon koje smo dobili našu predsjednicu Republike, je nevjerojatno značajna. Ova pobjeda mijenja tektoniku političke slike Republike Hrvatske. Više nema predsjednika koji je rekao da Hrvatska mora pocrveniti. Više nema predsjednika koji za svoje savjetnike uzima ljude koji su skeptični prema hrvatskoj neovisnosti. Koji su ne skeptični, nego koji su bili protivnici te neovisnosti. Koji su veličali Miloševića. Nema savjetnika koji će branitelje u Savskoj nazivati Ku Klux Klan. I nemamo predsjednika koji je negirao velikosrpsku četničku agresiju, nazvavši ovo rat i sukobe na ovom području posljedicom nekih krivo vođenih politika. Šta hoće reći? Da je doktor Tuđman vodio krivu politiku zato što je branio svoj narod. Neće mu to proći. I nije mu prošlo, hvala Bogu. Sva ta poniženja koje smo doživljavali i sve te urede, pogledajte ovu vlast kako se odnosi prema braniteljima u Savsku. Pogledajte kako se odnose prema ljudima, tada mladićima, koji sjede u kolicima bez obe noge. Skoro 3 mjeseca će biti da se smrzavaju tamo, a ovi debelokošci nisu našli na shodno da daju ostavku. Kako im nije neugodno da se ljudi zbog njih smrzavaju, pa i to bi bio najbanalniji razlog da odu. A sve ono drugo koji su pravi razlozi. Pa zar misle da su ti ljudi tamo zbog nekoliko stotina kuna? Ti ljudi su tamo zbog svog ponosa. Ti ljudi su tamo zbog toga ili im je dosta da ih obezvrijeđuju, ili im je dosta da gaze njihove ideale, ili im je dosta da gaze po doktoru Tuđmanu. Ovom pobjedom na predsjedničkim izborima počinje reanimacija, počinje oživljavanje prave Hrvatske. Ovo je pobjeda povijesnog značaja. Ja sam rekao prije 2 mjeseca u jednom intervju da će ovaj predsjednik biti zapamćen po tome što će imati samo jedan mandat. I Bogu hvala, bio sam dobar prognozer, zato jer smo pobjedili. Šta je potrebno, dragi prijatelji? Doista, kad govorimo o Hrvatskoj i onom što treba danas Hrvatskoj, naravno, mi smo domoljubi i volimo živjeti to svoje domoljublje. Volimo razgovarati o našoj tradiciji, o našoj povijesti, o našoj umjetnosti, o našoj religiji, crkvi. Ali kad govorimo Hrvatska, na pamet mi pada svaki čovjek u ovoj zemlji koji bi trebao živjeti kvalitetno svog poštenog grada. Na pamet mi pada činjenica da je u zadnjih 3 godine od kad su na vlasti 50 000 mladih ljudi selo iz Hrvatske.
50 000. I to počeo novi egzodus Hrvata. Jučer je rekao Milanović da je smanjenje zaposlenosti. Da. Ako tako nastaviš, nezaposlenost će biti nula. Jer više neće biti koga u Hrvatskoj da uopće radi bilo šta. Vi će raditi van. Na tome, ono što je sad borba, to je borba za pobjedu na parlamentarnim izborima. Zašto, dragi prijatelji? Zato da bismo doista došli do te kvalitete života i da bi spriječili egzodus Hrvata izvan domovine. Volim to reći, počinje opet domovinski rat za Hrvatsku. Ne onaj s oružjem, hvala Bogu. Ne onaj u kojem se gine, ali onaj u kojem ćemo se sigurno žrtvati i proliti puno znoja. A to je taj drugi domovinski rat. Pogledajte kako se povijest ponavlja, kako se 90-ta ponavlja, o tome smo pričali, kako nas upravo ove godine posjećaju na 90-u. Da, imamo slične protivnike. Imamo protivnike koji ne žele Hrvatsku. Imamo protivnike koji ponižavaju Hrvatsku. A ovaj put su i ekonomski, gospodarski, dokrajšnji. Zato je ovo drugi domovinski rat za svako radno mjesto. Domovinski rat za svakog mladića i djevojku koji želi seliti iz Hrvatske. Domovinski rat za svakog poduzetnika. Domovinski rat za jedan, za implementaciju i realizaciju od prava gospodarskog programa kojeg Hrvatska demokratska zajednica ima. I zašto ne to reći i dati malo optimizma? Mi, dragi prijatelji, radimo gospodarski program u suradnji sa najjačim bavarskim institutom koji se zove CESIFO. Ja to već mjesecima govorim. Ali to medije ne zanima. Ministre, ne zanima šta mi to radi. U ovom momentu 20 njemačkih stručnjaka i naših rade na tom programu. Biće gotovo u 6. mjesecu, ako Bog da. I to je naš kapital, i to je ono što ćemo staviti pred noge hrvatskog naroda, i to je ono što mora živjeti ovu zemlju. Ova zemlja mora živjeti. Ova zemlja mora živjeti zbog naših poginulih. I ova zemlja mora živjeti za našu djecu, zbog naše djece i kroz našu djecu. Prema tome, evo ga, imamo tu sreću da smo rođeni upravo u vremenu kad se Hrvatska država stvorila, kad je Hrvatska država doživjela neke svoje padove, ali Hrvatska država, zahvaljujući domoljubima, se diže i Hrvatska država će ući sigurno u svoju svetu fazu kad skinemo ove koji nikad nisu željeli, koji prema njoj ništa ne osjećaju, koji svaki dan negiraju. Za njih je Hrvatska slučajna zemlja ili slučajna država. Za njih su Hrvati tak neki čudan narod koji je osuđen na neuspjeh. Zašto? Samo zbog toga je za njih Hrvatska neželjena pojava. I kad neko kaže i priča o podjelama, čujem danas i ovih dana da Hrvatska nije nikad bila podijeljena kao sad. To uopće nije istina. Mi pozivamo na jedinstvo. Sve one koji vole Hrvatsku, koji vole svoju domovinu, koji žele raditi u njoj. A kako ćemo mi raditi kompromise i kako ćemo mi to jedinstvo imati s onima koji dan danas Hrvatsku državnu priznaju? Kako ćemo imati kompromise? Koji je to zajednički jezik? Koji je to zajednički nazivnik koji moramo naći sa onima koji nas smještaju u region? Koji stalno optužuju Hrvata za nekakve zločine, dok su isto vrijeme zločine nad Hrvatima nešto što se ne treba istraživati? Kad spomenemo zločine nad Hrvatima, onda kaže idemo u prošlost. Kako ćemo s njima nalaziti zajednički jezik? Prema tome, većina hrvatskog naroda je svjesna ipak te svoje emocije i ljubavi prema Hrvatskoj, i zato sam ja optimist. Dragi prijatelji, da ne duljim dalje, ja vam još jednom zahvaljujem na ono što ste napravili na predsjedničkim izborima. Dakle, preko 16 000 Imotske krajine ljudi su glasali za gospođu Kolindu Grabar-Kitarović, oko 6 000, preko 6 000 u stalnom Imotskom. Pa zašto ne reći to? Ja se zahvaljam i onim našim prijateljima
koji su glasali i imali neke druge preferencije. Za gospodina Kujundžića koji tu iz ovih krajeva, ljudi su glasali neki za njega, ali ta svijest je prevladala i svi smo glasali za pravu hrvatsku opciju, a ne tu jugofilsku opciju koja je, hvala Bogu, sad je znači. Na kraju, da bismo došli do svega o čemu govorim, mi moramo biti jedinstveni. Moramo osobne interese stavljati iza interesa Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske države. Moramo kao 90. biti zajedno i kada pobjedimo, onda će to biti doista početak, rekao bih, velike reforme Hrvatske. Ja vas molim za to jedinstvo, ja vas molim za tu energiju, ja vas molim za tu ljubav prema Hrvatskoj koju ste do sada iskazivali i uopće ne sumnja da će ovdje biti najnaglašenija i zbog toga očekujem velike rezultate, očekujem da, kao što reče gospodin, jednog dana nećemo hvatati. Nadam da nećemo hvatati jer ovdje ova vlada sadašnja se iskazala jedino po porezima i po hapšenjima. I dalje prijeti hapšenjima, ali motivirana isključivo politikom i političkim razlozima. Eto, dragi prijatelji, šta već na kraju? Budimo jedinstveni i neka nam živi naša jedina domovina Hrvatska i za nju neka mi živimo. Hvala.